Elementi u korpusu su objekti koji se postavljaju u prostor. To su najčešće pojedini komadi namještaja ili opreme za interijere, poput kuhinskih elemenata, garderobnih ormara, kreveta, prozora i vrata, aparata i sl. Element u korpusu, kao i prostor, ima oblik kvadra, što znači da i on ima svoju visinu, širinu i dubinu. Osim dimenzija, element ima i položaj u prostoru koji je određen osima prostora. Matematički gledano, oblik elementa je kvadrat, ali vizualni oblik je određen njegovim sastavnim dijelovima. Sam oblik kvadra korpus koristi kod dimenzioniranja elementa i njegovog položaja u prostoru. Kao što prostor ima svoju nultu, odnosno početnu točku, tako i svaki element ima svoju. Ona se uvijek nalazi u prednjem, donjem lijevom uglu elementa. Kod elemenata, nulta točka određuje njihov položaj u prostoru. U našem primjeru imamo element koji smo namjerno napravili poput kvadra, dimenzija 1x1x1 metar, kako bi što bolje objasnili njegov položaj u prostoru. Za početak, lijevom tipkom miša pritisnemo na element kako bismo ga odabrali. Odmah da napomenemo kako se odabirom elementa na njemu pojavljuju osi prostora u bojama. U desnoj traci s alatima nalaze se podaci o dimenzijama elementa i položaju njegove nulte točke u prostoru, te još mnogo drugih vrijednosti i funkcija kojima ćemo se baviti u kasnim videima. Nas trenutno zanima položaj elementa u prostoru. Možemo vidjeti kako je po x osi nulta točka elementa udaljena 1600 mm od nulte točke prostora, a po z osi 1800 mm. Dok je po y osi jednaka nultoj točki prostora. Te vrijednosti možemo mijenjati upisivanjem u prostor pored slova u boji koja su jednaka bojama osi prostora na elementu. Tako za x os imamo crvenu boju, za y os zelenu i za z os plavu, što nam omogućava lakše snalaženje. Kod kuta elementa od 0 stupnjeva, njegova prednja strana uvijek gleda prema zadnjem zidu prostora. Sada ćemo promijeniti kut našeg elementa za 90 stupnjeva. Vidimo kako prednja strana elementa više nije okrenuta prema našem pogledu, odnosno zadnjem zidu, nego je okrenuta prema desnom zidu. Možemo vidjeti kako se vrijednosti nulte točke elementa nisu promijenile dok se vizualno element približio lijevom zidu. Promijenimo kut za dodatnih 90 stupnjeva na 180 stupnjeva. Sada prednja strana gleda prema prednjem zidu. Vrijednosti nulte točke se još uvijek nisu promijenile. To pokazuje da bez obzira što se neke stranice ili bridovi elementa vizualno približavaju ili udaljavaju od zidova, vrijednost nulte točke se ne mijenja promjenom kuta elementa. Promijenimo vrijednost nulte točke elementa po z osi na 0. Vidimo kako se element sa svojom prednjom stranom priljubio uz prednji zid. Vratimo kut elementa na 0. Sada nam je prednja strana elementa poravnata s prednjim zidom, dok nam je ostatak elementa van granica prostora. Da bi stražnja strana elementa bila poravnata s prednjim zidom, potrebno je promijeniti položaj nulte točke elementa po z osi za dubinu elementa. Vidimo kako nam je sada stražnja strana elementa priljubljena uz prednji zid, dok nam je ostatak elementa u granicama prostora. Važno je znati kako vizualni položaj elementa u prostoru je uvijek u zavisnosti položaja nulte točke elementa u prostoru i samih dimenzija elementa.